Dr. Marta Staudt, sociopati susjedstva. Poglavlje 6. Kako prepoznati nemilosrdne? U pustinji stari je monah jednom rekao putniku: glasove Boga i vraga jedva se može raspoznati. Loreen Isley. U svome poslu jedno od pitanja koje najčešće čujem jest: kako da znam komu mogu vjerovati? Budući da su moji pacijenti preživjeli psihološku traumu, a većinu su ih uništila druga ljudska bića, nije iznenađujuće da ih to brine. S druge strane, mislim da je to pitanje za sve nas od silne važnosti, čak i one koji nisu pretrpjeli tešku traumu, i da se svi silno trudimo da procijenimo kolika razina savjesti postoji ili ne postoji u drugih ljudi. Posebno nas zanima kvocijent savjesti ljudi s kojima imamo bliske odnose, a kada upoznamo privlačnu novu osobu, često uložimo značajnu količinu misaone energije u sumnje, nagađanja i priželjkivanja po tom pitanju. Nepovjerljivi ne nose posebne majice, niti znakove na čelu, a činjenica da često moramo donositi ključne odluke o drugim ljudima temeljene su na nagađanju i gotovo ničemu više, dovodi nas do iracionalnih strategija koje spremno postaju doživotna praznovjerja. Ne vjeruj nikome starijem od 30. Nikad ne vjeruj muškarcu. Nikad ne vjeruj ženi. Ne vjeruj nikad nikome. Najpopularniji su primjeri. Želimo jasno pravilo, čak i ako je neprecizno, jer toliko nam je važno znati koga se trebamo čuvati, no te neodređene strategije nisu učinkovite i još gore, imaju običaj u naš život uvesti tjeskobu i nezadovoljstvo. Osim dobrog poznanstva s nekime dugi niz godina, ne postoji nepogrešivo pravilo ili lakmus test za donošenje odluke o povjerljivosti, te je izuzetno važno da prihvatimo tu činjenicu ma koliko nas ona obeshrabrila. Neizvjesnost u tom smislu jednostavno je dio ljudskog stanja i nikada nisam upoznala nekoga koju je u potpunosti zaobišao, osim pomoću sasvim nevjerojatne sreće. Nadalje, kada zamišljamo da postoji učinkovita metoda, metoda koju sami još nismo uspjeli prokljuviti, sami sebe ponižavamo na uvredljiv i nepravedan način. Kada treba vjerovati drugim ljudima, svi griješimo. Neke od tih pogrešaka veće su od drugih. Sad kad sam to rekla, kada me ljudi pitaju o povjerenju, odgovaram da imam loše vijesti i dobre vijesti. Loše su vijesti da zaista postoje pojedinci koji nemaju savjest i tim pojedincima ne treba uopće vjerovati. Otprilike četvero ljudi u nasumičnoj skupini od 100 na taj je način ograničeno. Dobre su vijesti, vrlo dobre vijesti, da je barem 96 ljudi od 100 vezano ograničenjima savjesti i stoga se na njih može računati da će se ponašati u skladu s razumno visokim temeljnim postavkama poštenja i odgovornosti, da će se ponašati drugim riječima više manje dobro kao i vi i ja. A u mojem je umu ta druga činjenica daleko zanimljivija od prve. To znači, začudo, da bi do određene razine prosocijalnog ponašanja naš međuljudski svijet trebao biti otprilike 96% siguran. A zašto nam se onda svijet čini toliko užasno nesigurnim? Kako bismo objasnili vijesti u 7 ili čak naša osobna loša iskustva? Što se ovdje zbiva? Je li ikako moguće da je samo 4% stanovništva odgovorno za gotovo sve ljudske užase koji se događaju u svijetu i u našim osobnim životima? Zanimljivo je to pitanje koje bi moglo preokrenuti mnoge naše pretpostavke o ljudskom društvu. Stoga ću ponoviti da je fenomen savjesti nadmoćno jak, izdržljiv i usmjeren u korist društva. Ako nije pod opsjenom psihotične deluzije, izuzetnog bijesa, neizbježnog siromaštva, droga ili destruktivne autoritarne ličnosti,
osoba koja je vezana savješću neće, na neki način ne može hladnokrvno ubiti ili silovati, mučiti drugu osobu, ukrasti nekome životnu ušteđevinu, izobijesti nekoga na prijevaru, uvući u vezu bez ljubavi, niti namjerno napustiti vlastito dijete. Biste li vi to mogli? Kada vidimo ljude kako rade takve stvari, bilo na vijestima, bilo u vlastitim životima, tko su oni? U rijetkim slučajevima službeno su sumanuti ili pod pritiskom nekog radikalnog osjećaja. Ponekad su krajnje siromašne skupine ili zloupotrebljavaju narkotike ili slijede zlonamjernog vođu. No, najčešće nisu ništa od toga. Umjesto toga, najčešće ljudi su to koji nemaju savjesti. To su sociopati. Svakako, najgora među tim nezamislivim djelima o kojima čitamo u novinama i potiho ih pripisujemo ljudskoj prirodi, iako nas događaji kao normalna ljudska bića šokiraju, nisu uopće zorni prikaz normalne ljudske prirode. I sami sebe vrijeđamo i obeshrabrujemo kada tako mislimo. Uobičajena ljudska priroda, iako je daleko od savršene, poprilično je pod vlašću i disciplinom osjećaja povezanosti, a istinski užasi koje vidimo na televiziji i kad kad trpimo u vlastitim životima ne odražavaju tipično čovječanstvo. Umjesto toga omogućuje ih nešto posve strano našoj prirodi, hladan i potpun izostanak savjesti. Neki to ljudi, čini mi se, dosta teško prihvaćaju. Teško nam je priznati da su određeni pojedinci po prirodi besramni, a ostatak nas nije, dijelom zbog nečega što zovem teorijom sjene ljudske prirode. Teorija sjene, jednostavna i vjerojatno točna ideja da svi imamo mračnu stranu koja iz našeg uobičajenog ponašanja nije nužno vidljiva, u svojem najekstremnijom obliku tvrdi da sve što jedno ljudsko biće može učiniti ili osjetiti potencijalno, mogu učiniti ili osjetiti svi. Drugim riječima, u određenim okolnostima, mada su to okolnosti koje teško možemo zamisliti, apsolutno bilo tko može biti, primjerice, zapovjednik u logoru smrti. Ironično, dobri i blagi ljudi često su najskloniji slaganju s radikalnim oblikom te teorije koji upućuje na to da bi u nekim bizarnim situacijama mogli biti masovni ubojice. Čini nam se više demokratski i manje osudilački i nekako manje uznemiravajuće da vjerujemo da su svi pomalo mračni nego da prihvatimo da nekoliko ljudskih bića živi u trajnoj i apsolutnoj moralnoj noći. Priznati da neki ljudi doslovno nemaju savjesti nije doslovno isto kao reći da su neka ljudska bića zla, ali uznemirujuće je blizu. A dobri ljudi jako ne žele vjerovati u personifikaciju zla. Naravno, iako ne bi svatko mogao biti zapovjednik u logoru smrti, mnogo ljudi, ako ne i većina, sposobno je previdjeti stravična djela takve osobe zbog viskoznosti psihološkog poricanja, moralnog isključenja i slijepe poslušnosti prema autoritetu. Kada su ga upitali za naš osjećaj da u vlastitom svijetu nismo sigurni, Albert Einstein jednom je rekao, citiram: "Svijet je opasno mjesto za život, ne zbog ljudi koji su zli, već zbog ljudi koji po tom pitanju ne čine ništa." Kako bismo učinili nešto po pitanju besramnih ljudi, najprije ih moramo identificirati. Kako onda u našim pojedinačnim životima možemo prepoznati jednu osobu od više ili manje 25 koja nema savjesti i koja je potencijalna opasnost za naše resurse i našu dobrobit? Da bismo odlučili je li je netko povjerljiv ili nije, obično tu osobu trebamo dugo vremena poznavati, a u slučaju identificiranja sociopata puno bolje i duže nego što bismo to dopustili da je sociopat od početka nosio znak na čelu. Ta teška i mučna dilema jednostavno je dio ljudskog stanja.
No, čak i uz uvjet o bliskosti ostaje važno pitanje. Kako da znam komu mogu vjerovati ili, točnije, komu ne vjerovati? Nakon što već gotovo 25 godina slušam priče koje mi pacijenti pričaju o sociopatima koji su im upali u živote i nanijeli im štetu, kada me pitaju kako da znam komu da ne vjerujem, odgovor kojim dajem ljude obično iznenadi. Prirodno je očekivati da ću opisati neki mračni detalj u ponašanju ili djelić govora tijela ili korištenje jezika na prijeteći način koji će ih suptilno odati. Umjesto toga, iznenadim ljude kada ih uvjerim da znak nije ni jedna od navedenih stvari, jer ni jedna od tih stvari nije pouzdano prisutna. Umjesto toga, najbolji je trag od svih mogućih stvari igranje na samilost. Najpouzdaniji znak, najuniverzalnije ponašanje beskrupuloznih ljudi nije usmjereno, kako bismo mogli zamisliti, na našu strašljivost. Zapravo je to, perverzno, poziv na naše suosjećanje. Saznala sam to još dok sam bila diplomska studentica psihologije i dobila priliku da razgovaram s pacijentom sa sudskim nalogom za liječenje, kojega je sustav već prepoznao kao psihopata. Nije bio nasilan, nego je više volio prevariti ljude i uzeti im novac pomoću složenih ulagačkih podvala. Intrigirao me je taj pojedinac i kakvi god da su bili njegovi motivi. Bila sam dovoljno mlada da mislim da je rijetka vrsta osobe, te sam ga pitala. Što vam je u životu bitno? Što želite najviše od svega? Mislila sam da će možda reći uzimanje novca ili bježanje od zatvora, što su bile aktivnosti kojima je posvećivao većinu svog vremena. Umjesto toga, bez trenutka oklijevanja, odgovorio je: no, to je bar lako. Ono što volim najviše od svega je kada me drugi ljudi sažaljevaju. Ono što najviše želim od života je sažaljenje drugih ljudi. Bila sam zapanjena i više nego malo smetena. Mislim da bi mi se više svidio da je rekao bježanje od zatvora ili čak uzimanje novca. Bila sam također zbunjena. Zašto bi taj čovjek htio, zašto bi itko htio da ga se sažaljeva, kamoli da želi sažaljenje više od bilo koje druge ambicije? Nisam mogla ni zamisliti, no sada, nakon što 25 godina slušam žrtve, shvaćam da postoji izvrstan razlog zašto sociopati gaje sklonost prema sažaljenju. Očito je kao nos na licu i jednako ga je teško vidjeti bez pomoći zrcala, a objašnjenje jest da će dobri ljudi bijedne pojedince pustiti da se izvuku, tako reći, s bilo čime, te bi stoga svaki sociopat koji želi nastaviti sa svojom igrom, kakva god ona bila, uvijek i stalno trebao igrati samo i isključivo na sažaljenje. Više od divljenja, više čak i od straha, sažaljenje dobrih ljudi daje slobodan prolaz. Kada nekoga sažaljevamo, nezaštićeni smo, barem u tom trenutku, i poput brojnih drugih u suštini pozitivnih ljudskih osobina koje nas vežu zajedno u skupine, društvene i stručne uloge, seksualne veze, obzir prema samilosnima i kreativnima, poštovanje prema vođama, našu emocionalnu ranjivost kada nekoga sažaljevamo koriste protiv nas oni koji nemaju savjesti. Većina nas složila bi se da je loša ideja dati posebnu prednost nekome ko nije sposoban da osjeća krivnju, no često, kada nam se pojedinac predstavi kao bijednik, to svejedno činimo. Sažaljenje i samilost sile su dobra kada su to reakcije na zaslužne ljude koji su se našli u teškoćama. No, kada te osjećaje iz nas izvlače nezaslužni ljudi čije ponašanje uporno antisocijalno, to je siguran znak da nešto nije u redu. Potencijalno koristan znak za uzbunu koji često previdimo.
Možda najlakše raspoznatljiv primjer zlostavljana je žena koju muž svakodnevno tuče, a zatim sjedi za kuhinskim stolom s glavom u rukama i jauče kako se ne može obuzdati i kako je on siroti jadnik kojemu ona nekako u svojoj milosti mora oprostiti. Nebrojeno je mnogo drugih primjera na izgled bezbroj varijanti, od kojih su neke još sramotnije od nasilnog supruga, a neke gotovo podsvjesne. A za nas koji imamo savjest, takve situacije, bez obzira koliko bile besramne, emocionalno nam predstavljaju nekakvu zagonetku sa skrivenim likovima u kojima pozadinska slika, molba za sažaljenje, uporno nadječava naše opažanje važnije umetnute slike, antisocijalno ponašanje. S dugim pogledom unatrag, sociopatske molbe za sažaljenjem apsurdne su i jezive. Skip je natuknuo da zaslužuje sažaljenje jer je nekome slomio ruku. Doreen Littlefield predstavljala je samu sebe kao sirotu prezaposlenu dušu koja je previše osjetljiva da gleda bol svojih pacijenata. Iz zatvora, mila i draga Barbara Graham objašnjavala je novinarima da joj društvo brani i da se brine za svoju djecu kako treba. A što se tiče onih poput ranije spomenutih oficira u logorima smrti, u ispitivanja iz 1945. koje su prethodile suđenju u Nürnbergu za ratne zločine, u iskazima stvarnih čuvara iz logora smrti našli su se njihovi opisi koliko je bilo grozno biti zadužen za krematorije zbog smrada. U intervjuima koje je istaknuo britanski povjesničar Richard Overy, čuvari su se žalili da im je na poslu bilo teško jesti užinu. Sociopati nemaju baš nikakvog obzira za društveni ugovor, ali znaju kako ga iskoristiti u svoju korist. I sve u svemu, sigurna sam da bi vrag, kada bi postojao, htio da ga strašno žalimo. Kada birate kome ćete vjerovati, imajte na umu da je spoj uporno lošeg ili nečuveno nedoličnog ponašanja s čestim igranjem na sažaljenje najjasniji znak upozorenja na čelu nesavjesne osobe koju biste mogli tražiti. Osoba čije ponašanje sadrži obje te odluke nije nužno masovni ubojica, niti uopće nasilan. Ali svejedno, vjerojatno nije netko koga biste trebali imati za bliskog prijatelja, poslovnog partnera, pazitelja djece ili supruga. Siroti luk. Što je s najdragocjenijim dijelom društvenog ugovora? Što je s ljubavi? Evo, tihe tragedije jedne žene, priče koja nikada neće biti na vijestima u sedam. Moja prijateljica Sidney nije bila lijepa. S 45 godina imala je pepeljasto plavu kosu koja je prelazila u sjedu i okruglo majčinsko tijelo koje nikada nije bilo glamurozno. No, imala je oštar intelekt i dug popis akademskih i profesionalnih postignuća. Na sveučilištu u svojoj rodnoj Floridi uzdignula se na položaj pomoćnog profesora epidemiologije prije nego što je navršila 30. Proučavala je populacijski utjecaj supstanci u medicini drevnih naroda i prije nego što se vjenčala temeljito je proputovala Maleziju, Južnu Ameriku i Karibe. Kada se iz Floride preselila u Massachusetts, postala je konzultantica za etnofarmakološku tvrtku sa sjedištem u Cambridgeu. No, najviše sam je voljela zbog njene blage naravi i obzirnog, introspektivnog pristupa vlastitom životu. Jedna od stvari koja kod nje najbolje pamtim, meka je toplina njenog glasa tijekom 15 kratkih terapijskih seansi koje smo zajedno provele. Sidney se rastala od muškarca koji se zvao Luke. Razvodio je i iscrpio životnu ušteđevinu i bacio je u dug jer je moralo osigurati skrbništvo nad svojim sinom Jonathanom, koji je imao 8 godina kada sam upoznala Sidney, a samo 5 u vrijeme razvoda.
Luke je vodio skupu bitku ne zato jer je volio Jonatana, već zato jer je bio bijesan na Sidney što ga je prisilila da joj se iseli iz kuće. Kuća u Južnoj Floridi imala je bazen. Luke je volio taj bazen. Kada sam ga upoznala, Luke je živio u nekom otrcanom stančiću, rekla mi je Sidney. Trebala mi se podići crvena zastavica još tada, 35-godišnji muškarac koji je položio diplomski studij na sveučilištu u New Yorku, urbanizam točnije, a živi u tom grozno malom stanu. No, zanemarila sam to. Rekao je da jako voli veliki bazen koji je imala njegova zgrada. Zato, kad je vidio da ja imam vlastiti bazen, bio je sav sretan. Šta da vam kažem? Moj muž se sa mnom vjenčao zbog bazena. No, dobro, to nije sasvim istina, ali kad pogledam unazad, svakako je bio dio toga. Sidney nije obraćala pažnje na Lukov stil života, niti njegovu opsjednutost njezinim, jer je mislila da je pronašla nešto rijetko, izuzetno inteligentnog, privlačnog 35-godišnjeg muškarca, bez žene i bez bivših žena, koje ga su zanimale slične stvari kao i nju i koji je prema njoj bio dobar. Isprve se veoma lijepo odnosio prema meni, moram priznati. Vodio me na izlaske. Uvijek mi je kupovao cvijeće. Sjećam se svih onih rajskih ptica u dugim kutijama, svih tih narančastih cvjetova. Morala sam izaći i kupiti dosta visokih vaza. Ne znam, bio je blag i nekako tiho šarmantan. Imali smo odlične razgovore. Bio je još jedan akademski tip kao i ja ili sam barem tako mislila. Kada sam ga upoznala, radio je na urbanističkom projektu preko nekog svog prijatelja na sveučilištu. Uvijek je nosio odjela. Tamo sam ga zapravo upoznala, na sveučilištu. Fino, ugledno mjesto za upoznavanje, ne biste li sami rekli? Rekao mi je kako misli da smo jako slični i valjda sam mu povjerovala. Kako su prolazili tjedni, Sidney je saznala da je Luke u svojih 20. živio sa nizom žena, uvijek u njihovim kućama, a da je vlastiti stan čak i jeftin i za njega bio neobični odmah od situacije koju je najviše volio. No, zanemarila je i taj podatak jer se zaljubljivala u Luka. I mislila je da je i on zaljubljen u nju jer tako joj je rekao. Ja sam samo staromodna akademičarka. Nitko nikada sa mnom nije bio toliko romantičan. Bilo nam je dobro. Vjerojatno bih to trebala priznati. Šteta da je moralo trajati tako kratko. U svakom slučaju, tako sam živjela. Staromodni 35-godišnji karijeristički tip, a odjednom sam razmišljala o vjenčanju i snova i cijeloj toj priči. Nikada mi ranije to nije palo na pamet. Hoću reći, uvijek sam mislila da je to bila blesava bajka koju pričaju malim djevojčicama, ne nešto što bih ja mogla imati ili željeti, a kad ono, željela sam to, čak i planirala. Što se tiče činjenice da je živio od tih drugih žena, možete li vjerovati da mi ga je zapravo bilo žao? Mislila sam da traži pravu osobu ili tako nešto, one bi ga obično samo izbacile nakon nekog vremena. Sada razumijem zašto, ali tada nekako nisam. Mislila sam kako sramotno, kako tužno. Rekao mi je da je jedna od tih žena zapravo poginula u prometnoj nesreći. Plakao je dok mi je to pričao. Bilo mi ga je tako žao. 6 tjedana nakon što su se upoznali, Luke se uselio u Sidneyinu kuću, a 8 mjeseci kasnije su se vjenčali, veliko vjenčanje u crkvi nakon kojega je uslijedila formalna večera koju je platila njena obitelj. Zar ne plaća za vjenčanje uvijek, mladenkina obitelj? Cinično me upitala. 2 mjeseca nakon vjenčanja Sidney je otkrila da je trudna. Od uvijek je htjela djecu, ali je vjerovala da se nikada neće udati. Sada je njen san o majčinstvu postao stvarnost i bila je presretna. Činilo mi se kao takvo čudo, posebno kad se beba počela micati. Uporno sam si ponavljala, unutra je sasvim nova osoba, netko tko nikada prije nije postojao, netko koga ću voljeti ostatak života. Bilo je nevjerojatno.
Luke je očigledno bio daleko manje uzbuđen od mene, ali svejedno je rekao da i on želi dijete. Rekao je da ga je samo malo strah. Mislio je da sam ružna dok sam bila trudna, ali pretpostavljala sam da je po tom pitanju samo iskreniji od većine muškaraca. Nije li to ironično? Bila sam toliko sretna zbog djeteta da se nisam htjela dopustiti da znam ono što mislim da sam već znala, ako vam to ima ikakvog smisla. Mislim da sam u trudnoći shvatila da brak neće uspjeti. Liječnik mi je rekao da je najveća opasnost od pobačaja nakon prva 3 mjeseca prošla i naravno da sam to shvatila doslovno i tako sam u 4. mjesecu izašla i kupila kolijevku. Sjećam se da je to bilo na dan kad su je dostavili. Luk se vratio kući i rekao mi da je dao otkaz. Tek tako. Kao da je znao da sada ima mene. Uskoro ću imati dijete, pa ću se sigurno pobrinuti za sve. Financijski ću ga uzdržavati jer sad nisam imala izbora. Nije bio u pravu, ali razumijem zašto je tako mislio. Vjerojatno je mislio da bih napravila što god treba samo da zadržim taj privid obitelji. Naravno, to nije bilo ono što je Luke rekao Sidni, niti njenim prijateljima i obitelji. Svima im je rekao da je u depresiji, odviše depresivan da radi, a kad god bi netko drugi bio u blizini, utihnuo bi, izgledao pokislo i općenito igrao ulogu depresivne osobe. Sidni je još dodatno zbunilo što je dosta ljudi reklo da je depresija među novim očevima uobičajena. No, nikad nisam ozbiljno vjerovala da je u depresiji, rekla mi je Sidni. Nešto nije štimalo. I sama sam povremeno bila malo depresivna i to jednostavno nije bilo to. Kao prvo, imao je puno i previše energije kada je postojalo nešto što je stvarno htio raditi. I još k tome, ovo se čini kao mala stvar, ali poprilično me izluđivalo. Nije tražio pomoć. Rekla sam da bismo trebali potrošiti nešto novca na terapeuta ili na nekakve lijekove, ali tu je ideju izbjegavao kao kugu. Kada se rodio Jonathan, Sidney je uzela 2-mjesečni porodiljski dopust s položaja profesora, što je značilo da su sva 3 člana obitelji zajedno bili u kući, budući da Luke nije radio. Ali Luke bi rijetko uopće pogledao svog novorođenog sina, a umjesto toga bi radio čitao časopise pored bazena ili izašao s prijateljima. A kada je Jonathan plakao, kao što je običaj s novorođenčadi, Luke bi se naljutio, ponekad razbjesnio i zahtijevao da Sidney nešto učini s tom bukom. Ponašao se kao mučenik, mislim da je to najbolji način da to sročim. Pokrio bi uši i složio taj patnički izraz lica i hodao uokolo, kao da beba plače samo i upravo zato da njemu stvori probleme. Mislim da mi ga je trebalo biti žao ili tako nešto. Bio je jeziv. Imala sam carski rez i isprave bi mi stvarno bilo dobro došlo malo pomoći, ali na kraju sam samo žalila što Jonathan i ja ne možemo jednostavno biti sami. Isti ljudi koji su Sidney rekli za depresivne mlade očeve, sad su je uvjeravali da se novi tate ponekad osjećaju nelagodno blizu svog novorođenčeta i zbog toga se neko vrijeme drže po strani. Uporno su tvrdili da Luku treba suosjećanja i strpljenja. No, Luke se nije držao po strani na način na koji su oni to mislili. Sasvim ga je ignorirao. Jonathan je mogao biti najobičniji smotuljak krpa s obzirom na to koliko je Luke bilo stalo. Iritantni mali smotuljak krpa. Svejedno sam, zamislite, htjela vjerovati tim ljudima. Htjela sam vjerovati da će nekako, nekako, ako uspijem pronaći dovoljno razumijevanja i strpljenja, sve biti u redu. S vremenom ćemo postati prava obitelj, toliko sam to htjela vjerovati. Kada je završio porodiljski dopust, Sidney se vratila na posao, a Luke je ostao pored bazena. Sidney je nazvala agenciju za dadilje da pronađe nekoga tko bi se preko dana brinuo za dijete, jer je bilo jasno da se Luke neće brinuti za Jonathana.
Nakon nekoliko tjedana, mlada dadilja povjerila se Sidni i rekla da joj je čudno držati dijete dok je otac stalno prisutan, ali nikada ne pokazuje zanimanje. Ne razumijem zašto nikada ni ne pogleda svoju bebu, je li on skroz zdrav, gospođo? Dadilja je oprezno upitala Sidni. Sidni je upotrijebila varijantu izlike koju je dao Luke i posramljeno je rekla: trenutno prolazi kroz teško životno razdoblje. Samo se nekako pravite da ga nema i sve će biti u redu. Sidni je prepričala kako je dadilja kroz staklena vrata male sobe pogledala prema bazenu, gdje je vjerojatno vidjela opuštenog i pocrnjelog Luka kako sjedi na suncu kasnog floridskog poslijepodneva. Zbunjeno je nagnula glavu u stranu i potiho rekla: siroti čovjek. Sidni mi je rekla: uvijek ću to pamtiti. Siroti čovjek. Siroti Luk. I ja sam se tako osjećala prema njemu ponekad, usprkos samoj sebi. No, istina je da osoba za koju se Sidni udala nije uopće bila siroti Luk. Niti je bio depresivni mladi otac, niti je prolazio kroz teško životno razdoblje. Bio je u stvari sociopat. Luke nije imao aktivnog osjećaja dužnosti prema drugim ljudima i njegovo je ponašanje, iako nije bilo fizički nasilno, odražavalo tu opasnu činjenicu. Za Luka društvena pravila i međuljudska očekivanja postojala su samo zbog njegove koristi. Rekao je Sidni da je voli, a zatim se čak i vjenčao s njom, prvenstveno zbog prilike da se ugnjezdi kao uzdržavani muškarac u njenom pošteno zarađenom i udobnom životu. Iskoristio je najbliže i najosobnije snove svoje žene da njome manipulira, a njihov je sin bio smetnja koju je mrzovoljno tolerirao samo zato jer se činilo da beba može zapečatiti njeno prihvaćenje njegovog prisustva. Isusev toga vlastito je dijete ignorirao. Uskoro je počeo ignorirati i Sidni. Bilo je to otprilike kao da imate podstanara koji vam se ne sviđa baš previše i koji ne plaća stanarinu. Samo je nekako tamo bio. Većinu vremena živjeli smo paralelne živote. Tu smo bili Jonathan i ja, uvijek zajedno, a tamo je bio Luke. Stvarno ne znam što je većinu vremena radio. Ponekad bi nestao na dan dva. Ne znam kamo je išao, prestala sam mariti za to. Ili bi ponekad pozvao prijatelja na piće, uvijek nenajavljeno, što bi ponekad znao biti problem. I nabijao bi visoke telefonske račune. No, većinom je samo sjedio pored bazena ili bi ušao kada je vrijeme bilo loše i gledao televiziju ili igrao igrice na kompjuteru. Znate, one igrice koje igraju 13-godišnjaci. Joj, i umalo zaboravih, nekoliko je mjeseci skupljao litografije. Ne znam kako se navukao na to, ali neko je vrijeme bio jako uzbuđen oko toga. Kupio bi novu sliku, a vjerujte mi, bile su skupe. I donio bi je da mi pokaže kao dijete, kao da je između nas sve u redu i da želi da vidim novu pridošlicu njegovoj umjetničkoj zbirci. Skupio ih je valjda 30-ak, nikad ih nije uokvirio. I onda je jednog dana sve samo ostavio. Više ga ne zanimaju litografije. Gotovo. Sociopati ponekad pokazuju kratak i intenzivan entuzijazam, hobije, projekte, poznanstva s ljudima kojima se ne posvećuju i ne vraćaju. Ti interesi na izgled počinju naglo i ni iz kojeg razloga, a na isti način i nestaju. Imala sam novog muža i novo dijete. To je trebalo biti jedno od najsretnijih razdoblja mog života, a bilo je jedno od najgorih. Vratila bi se doma s posla, stvarno umorna, a dadilja bi mi rekla da Luke čitav dan nije ni bacio oko na Jonathana, a nakon nekog vremena vlastiti mi se muž toliko počeo gaditi da nisam uopće mogla spavati u spavačoj sobi. Sram je što vam moram to reći, ali godinu dana sam spavala u vlastitoj sobi za goste. Sve u svemu,
Ono što je Sidni bilo najteže dok mi je pričala svoju priču, bio je bolni sram zbog onoga što je se dogodilo sa životom. Kako je sama rekla, ne možete zamisliti koliko je ponižavajuće priznati čak i samoj sebi da ste se stvarno vjenčali s nekim takvim. A nisam bila ni klinka kad sam to uradila. Već sam imala 35 godina, da ne spominjem da sam nekoliko puta proputovala svijet. Trebala sam biti pametnija, ali jednostavno to nisam vidjela. Nisam uopće vidjela. A da samoj sebi malo olakšam, mislim da nitko drugi koji je u to doba bio blizu također nije vidio. Ovih mi danas svi govore kako nikako nisu mogli zamisliti da će se na kraju tako ponašati. A svatko ima drugu teoriju o tome što nije u redu s Lukom. Da nije toliko neugodno, bilo bi smiješno. Razni prijatelji su zaključili da je to sve od šizofrenije do nečega poput poremećaja pažnje. Možete li to zamisliti? Ne iznenađuje da niti jedna osoba nije pogodila da Luk jednostavno nema savjesti, da je zbog toga zanemarivao svoje dužnosti prema vlastitoj ženi i djetetu. Lukovo ponašanje nije odgovaralo ničijoj slici sociopatije, čak ni nenasilne sociopatije, jer je Luk, iako je imao visok IQ, u suštini bio pasivan. Nije išao okolo i rezao grkljene, ni doslovno, ni u prenesenom značenju, u nastojanju da postigne moć ili bogatstvo. Nije bio morski pas iz poslovnog svijeta, a nipošto nije bio uvjerljivi, dominantni, visokooktanski skip. Nije imao dovoljno živosti ni da bude barem obični prevarant, niti dovoljno tjelesne hrabrosti da pljačka banke ili poštanske urede. Nije bio pokretač. Bio je efektivno nekretač. Njegova glavna ambicija bila je da bude inertan, da izbjegava posao i da mu netko drugi osigurava lagodan život i potrudio se upravo dovoljno da dostigne taj osrednji cilj. I kako je onda Sidney napokon prepoznala njegovu bešćutnost? Bilo je to zbog igre na samilost. Čak i nakon tog stvarno ružnog razvoda još uvijek se motao po kući i stvarno mislim skoro svaki dan. Našao je opet neki ofucani stančić i uvijek je tamo spavao, ali preko dana bi provodio vrijeme u mojoj kući. Znam da mu nisam to trebalo dopustiti, ali bilo mi ga je žao, a i pokazivao je malo više pažnje za Jonathana. Kada bi dolazio doma iz vrtića, Luk bi ga ponekad čak sačekao na autobusnoj stanici, pratio ga doma, malo ga učio plivati ili tako nešto. Ja prema tom čovjeku nisam osjećala ništa. Stvarno ga više nikad nisam htjela vidjeti, ali nisam ni s kim izlazila, baš ću ponovno vjerovat muškarcu, ne? I mislila sam da bi bilo dobro da Jonathan može upoznati oca, dobiti od njega malo pažnje. Zaključila sam da se isplati trpjeti ako bi moje dijete moglo imati bar dio tate. No, to je bila pogreška. Moja je sestra bila ta koja je shvatila što se zbiva. Rekla je, Luke nema odnos s Jonathanom, ima odnos s tvojom kućom. I ja, koliko je bilo u pravu, ali onda ga se nisam mogla riješiti. Sve je postalo baš grozno i komplicirano i jezivo. Bilo je stvarno jezivo. Zadrhtala je, zatim duboko uzdahnula i nastavila. Dok je on, Jonathan, bio u prvom razredu, shvatila sam da nam moram Luka izbaciti iz života jednom za svagda. Jednostavno nije bilo mira, nije bilo no, rekla bih, radosti. Kada netko tako uopće ne mari za vas, a stalno vam je tu negdje blizu, to vam stvarno iz života izbaci sav mir i radost. Neprestano se pojavljivao. Ušao bi ili otišao van do bazena i raskomotio se, baš kao da još uvijek ovdje živi, a ja bih postala jako turobna, jako napeta. Ostala bih u kući i navukla zastore samo zato da mi ne bi bio pred očima. To je bilo ludo. Onda sam shvatila i Jonathanu se kvarilo raspoloženje.
Ni on baš nije htio da Luke bude tu. Zato sam mu počela govoriti da ode. E sad, da sam ja u nečoj kući i da me zamoleo da odem, otišla bih. I vi biste, zar ne? Ako ništa drugo, onda barem zbog vlastitog dostojanstva. Ali ne i Luke. On se ponašao kao da me nije ni čuo, što je samo po sebi bilo poprilično jezivo, ili bi na neko vrijeme otišao, a onda bi se vratio baš kao da ništa nije bilo. Onda bi se stvarno naljutila i umjesto da ga samo zamolim da ode, povikala bih na njega da se izgubi ili bih zaprijetila da ću pozvati policiju. I znate što bi onda napravio? Iskoristio bi Jonathana, rekoh. Tako je. Kako znate? Iskoristio bi Jonathana. Naprimjer, bili smo vani kod bazena svi troje i Luke se rasplakao. Stvarne suze su tom čovjeku išle na oči. Sjećam se da je zatim uzeo mrežu koju smo koristili da čistimo bazen i počeo čistiti kao da je bio patnik i mučenik koji je samo htio pomoći, a zatim se i John rasplakao i rekao, i sjećat ću se toga čitav život. Jonathan je rekao, ajme ne, siroti tata, zar ga stvarno moramo potjerati? A zatim je Luke pogledao me ravno u oči i bilo je kao da ga nikad prije u životu nisam vidjela. Toliko je različito izgledao. Bili su to najjezivije oči koje sam ikad vidjela, kao zrake leda. Stvarno mi je teško to objasniti. I shvatila sam sasvim iznenada da je u Lukovu umu to sve bila nekakva igra moći. Bila je to neka vrsta igre, a ja sam izgubila i to opako. Ostala sam zapanjena. U manje od godinu dana nakon te scene pored bazena, Sydney je napustila Floridu i svoj položaj na tamošnjem sveučilištu i s Jonathanom se odselila u okolicu Bostona kako bi bila bliže sestri i 2000 km dalje od Luka. Nekoliko mjeseci kasnije započela je sa mnom kratku terapiju. Morala je proraditi neke probleme koji su joj ostali od braka, posebice krivljenje same sebe što se uopće udala za Luka. Bila je izuzetno izdržljiva osoba i poprilično sigurna, mogu vjerovati da joj je život sada sretniji. Kad bi se našalila da bi po pitanju njenog problema s Lukom slavni geografski lijek zapravo mogao uspjeti, mada je znala da će duži put samo oprosta biti kompliciraniji. Sydney je uspjela u neku ruku shvatiti nedostatak savjesti svog bivšeg muža i taj joj novi pogled pomogao. Najviše briga koja joj je ostala bila emocionalna ranjivost njenog 8-godišnjeg sina Jonathana. Posljednji put kad sam vidjela Sydney, rekla mi je da oni i Jonathan još uvijek imaju plačljive razgovore o Floridi i koliko mu je žao, tate.